Dragi gledatelji, dobar vam dan. Na početku smo još jedne emisije na dnevnoj bazi. Naš današnji gost je Ivan Malbašić, predsjednik Hrvatske udruge obitelji stroje ili više djece, obitelji 3+, dobar vam dan i dobro nam došli. Hvala lijepo, i vama i svim vašim gledateljima. Evo, vi ste iz Varaždina, ali u Dubrovniku ste s posebnim povodom. Naime, večeras se održava jedna zanimljiva e, javna tribina upravo u organizaciji udruge u Obitelji 3+. E, o čemu se radi i imamo još vremena pozvati naše gledatelje da se pridruže tribini. Tako je, danas je u Dubrovniku prva javna tribina u, udruzi, u organizaciji naše udruge, uopće, je li tako? Naziv tribine je Život u velikoj obitelji. Pod nas smo stavili izazovi, koristi i dobrobiti za pojedinca i društvo. Na toj tribini ćemo s našim sugovornicima, odnosno govornicima koji su pomno odabrani, dotaknuti cijeli niz nekih specifičnih pitanja koja su vezana uz veliku obitelj. Kad kažem velika obitelj, mislim na obitelj koja ima evo, troje ili više djece. Iako to u prošlosti nije bila velika obitelj, danas kogod ima da. troje djece, zna da je to poprilično izazovno. E, ajmo reći, djecu na noge usmjeriti ih u život iako se često puta misli da su velike obitelji možda i nazadne vladao neke predrasude možda tim obiteljima da su nužno siromašne da je imao neke sam probleme i tako dalje korist od velikih obitelji za društvo je jako velika pogotovo u situaciji u kojoj, s kojom se hrvatska suočava a to je situacija demografske krize nedostatka radne snage sve teže održivosti mirovinskog sustava zdravstvenog sustava i tako dalje, a za sve to su vam potrebni ljudi koji će puniti te sve sustave. Tako da je, e, ako ništa drugo, s te pragmatične strane velika obitelj jedna velika koris, ali ono što je i naš cilj kao udruge je promovirati e, takve obitelji velike, odnosno zagovarati načine da one uspiju e, odgajati svoju djecu, da ta djeca zaista budu stvarno ishodište kvalitetnih pojedinaca za društvo. Tako to je ono što je nekako dio naše misije. Već smo udrugu predstavljali u našem programu, ali vrijedi podsjetiti sve one koji su možda zaboravili, a informirati one koji ne znaju puno kako to da je uopće u Hrvatskoj nastala va udruga Obitelji 3. Pa inicijative poput naše Hrvatske, u europskim zemljama postoje dugi niz godina. Kad kažem dugi niz godina, to konkretno recimo za Mađarsku, znači da je njihova udruga obitelji stroje više djece osnovana prije 32 godine. Mi danas recimo, često poslušamo Mađarskoj o njenim obiteljskim politikama, ali tamo se sustavno na tome radi, pa iz ovog civilnog sektora odavno. Mi nažalost to nismo imali situaciju i zapravo nije postojala do našeg osnivanja jedna udruga koja će na nacionalnoj razini se sustavno temeljito bavi ovim pitanjem i povezivati roditelje ili više djece kroz razne razne kontakte sa ljudima iz inozemstva i gledajući ta strana iskustva pozitivna djelovanja ovakvih udruga. Prije otprilike dvije godine točno smo se okupili nas nekoliko obitelji strojali više djece iz različitih krajeva Hrvatske i došli smo na ideju ajmo mi takvu udrugu ovdje osnovati. I u siječnju prošle godine formalno smo i održali Osnivačku skupštinu na kojoj smo zapravo pokrenuli cijelu ovu priču. Evo manje od dvije godine rada, moram kao predsjednik udruge reći da sam izuzetno zadovoljan s našim dosadašnjim postignućima Smatram da smo već kroz ovo vrlo kratko vrijeme postigli jednu popriličnu medijsku prepoznatljivost, da smo taj brand 3 već toliko ojačali da ljudi zaista diljem Hrvatske već polako prepoznaju kad se kaže 3 Plus, da se misli na našu udrugu i podići to sve skupa bez praktičkih proračuna, bez zaposlenih ljudi, jer mi smo svi volonteri, ja imam mhm. svoj redovni posao drugi, ali tako je nešto što mislim da nam, evo, nam dobijamo priznanja čak i iz međunarodnih drugih organizacija da smo u vrlo kratkom vremenu uspjeli to se postiči. Kakvo je članstvo, to jest odakle su sve članovi, rekli ste na nacionalnoj razini? Jer ima baš iz svih krajeva Hrvatske. i svih krajeva Hrvatske imamo članove. Jedino nemamo iz Gospičkoj sjenske županije članova. To je najmanja županija po broju stanovnika. i. nadi da ima da, takvih obitelji tako, da, tamo. Tako da ćemo, evo to, ali i svi drugi županije imamo već podosta članova. Tako da smo sve strane već kažem nacionalno zastupljeni i to nam jest bio počekac da budemo nacionalno prisutna udruga kao na neki način reprezentativni predstavnik tri obitelji koji će onda moći sa jednim legitimitetom doći i na sastanke sa ne znam u ministarstvu za demografiju u ne znam središnji ured porezne uprave gdje smo bili unatrag mjesec dana imali sastanak i sa ministricom za demografiju i sa glavnim šefom porezne uprave u republici hrvatskoj i da onda zaista kad mi nešto kažemo vezano uz sve plus obitelji i da nas se shvati ozbiljno kao relevantnog sugovornika. Um, ka, vjerujem da ne, zna, ne znate možda točne st statistike, ali ima li u Hrvatskoj uh, veliki broj takvih obitelji ili nema kako stoji? Pa bilo bi neobično da ja kao predsjednik kolor jer ne znam i tu statistiku, naravno da znam. U Hrvatskoj ima po zadnjem popisu stanovništva 830 obitelji stroje ili više djece. To je jedan podatak koji naši građani ne poznaju Dakle, radi se o velikom broju takvih obitelji. Mm -hmm. I u njima živi, po zadnjem popisu stanovništva, nešto manje od 600 tisuća ljudi. Kad uzmete cijelokupan broj ljudi u Hrvatskoj, dakle, vidimo da tu riječ o velikoj populaciji. Koja je do sad bila do na dosta nepovezana, teško je artikulirala svoj interes. Gledajte, to je čisto praktični razlog. Vi kad imate troje, petero, osmero djece, onda imate dovoljno posla samo s djecom, samo s obitelji, naravno to su roditelji koji najčešće i rade i ne stignete se baviti nekim društvenim angažmanom pogotovo ne u civilnom sektoru, nekoj u nekoj udruzi, morate stalno razvažati klince po danima po slobodnim aktivnostima, roditeljski sastanci, ovo, ono. Stalno je nešto, tako, problemi, bolesti. Uvijek je nešto što treba uslađivati, tako. E, naravno, puno kuhanja, puno pejanja, puno pranja, to se sve podrazumijeva. Puno kupovine, cipela, odjeće. Sve to se multiplicira u veliko obitelji. Tako da su zbog toga Roditelji iz višebrojnih obitelji često puta bili na neki način izuzeti iz tog jednog javnog djelovanja. Evo ipak smo uspjeli kroz ovu udrugu ekipirati te ljude i sve više ih se svakodnevno ušanjuje u aktivno članstvo u udruzi. Preuzima određene odgovornosti, pomaže nam na razno razne načine, širi glas u udruzi. I evo, ta, je, ta jedna pozitivna, ajmo reći, konotacija ovog cijelog projekta je također izuzetno važna jer smatramo da ako se mi udružimo međusobno ako ćemo pozitivno djelovati, ako ćemo e, promovirati tu ideju da imati više djece nije neki bum, da ako ćemo rušiti predrasude u velikim obiteljima našim djelovanjem, mi smo zapravo ostvarili važan dio naše misije. Lijepo je znati da i u Dubrovniku se uspjelo ekipirati roditelje, to jest obitelji s tri i više djece. Tako nekako je došla i ova večerašnja tribina. Vrijedi svakako istaknuti da je u Dubrovniku glavni tajnik Europske konfederacije velikih obitelji upravo zato što ste ga vi pozvali. Tako, je. Na meni je izuzetno drago da je jedan od večerašnjih govornika na tribini, gospodin Raul Sanchez, kako ste rekli, glavni tajnik Europske konfederacije velikih obitelji Elfaka i mi smo kao udruga članica Elfaka. I e, gospodin Raul je zaista vrlo, ja bih rekao, važna osoba za obiteljske politike u Evropi, jedan vrlo važan lobist e, i zaljubljenik uopćenito u obitelji, posebno one velike i Elfa k nama daje od zaista izuzetno veliku podršku u smislu savjetodavne podrške, u smislu da nas usmjerava, u smislu da preuzimamo od njih razno razne ideje, možemo doći lako do dobrih praksi u drugim europskim zemljama i svako će biti korisno čuti večeras na javnoj tribini što gospodin Raul Sanchez može reći o tome kakve su prakse europskih politika u nekim drugim zemljama, koji su najveći izazovi vezano uz obitelj, posebno uz više djece, ali općenito neki demografski izazovi s kojima se općenito susreće današnja Europa. Ko mi doživljavamo kao suvremena, suvremenom tvorevinom, a tako, a vidimo da Europa prolazi cijeli niz nekih kriza, od nekih političkih Brexit i tako dalje, pa na koncu i do ovih kriza koje su vezane uz staranje populacije, sve manje broje djece koja se rađa, E, sigurno ću tamo iznijeti neke statistike, a mogu dati jedan samo onako prikaz. Recimo jedno istraživanje koje pokazuje da bi evropljani htjeli imati u prosjeku otprilike troje djece, a da ih ima manje od dvoje. Znači, postoje će neke prepreke, a najčešće one nisu materialne, jer životni standard, kao god da mi samo cvijelili, i bi htjeli više, je poprilično visok u odnosu na druge krajeve svijeta, a neizmjerno puta veći od standarda naše predaka i tako dalje, koji su ipak imali puno više djece, zbog nekih drugih razloga, tako. Kad usporedimo Hrvatsku i pristup Hrvatske velikim obiteljima, odnos države prema obiteljima kao što je vaša primjerice i neke druge europske države, dakle, pa kako stojimo? Ili možemo reći da smo dobri ili da kaskamo? Pa nažalost ja moram reći da mi kaskamo. Uh -huh. U dobroj mjeri kaskamo i to ne samo za najrazvijenijim zemljama, nego čak i onima koje nisu toliko razvijeni od nas. Već sam malo prije najbao primjer Mađarske u našim medijima malo, malo, svaki dva, tri tjedna bude neka nova mjera koju mađarska vlada promiče kako bi ojačala svoje obitelji, posebno one s više djece. Od subvencija na kupnju velikih automobila, i to nisu subvencije simbolične, radi se o 7 do 8 tisuća eura po velikom vozilu, znači automobil sa 7 ili više sjedala, nadalje, tako? Dakle, to su izuzetno velike stimulacije, pa ne znamo od toga da se, da mađarska vlada stimulira rađanje djece, čak izravno na način da, da, da o, za svaku rođeno djete priznaje određeni dio kredita, odnosno eliminira ga, dodaje staž majkama, tako dalje, oslobađa. Znači, cijeli niz mjera koje su izuzetno na koncu i financijske zahtjevne. Nije Mađarska jedina, to su neke druge zemlje, kao što su, recimo, Poljska, koja također nije neka ekstra razvijena zemlja u EU, ali također je shvatila da je rješavanje demografskog pitanja zapravo pitanje broj jedan. Meni je jako drago da i u zadnje vrijeme i u Hrvatskoj svijest ovog problema postaje sve veća. Uh -huh. U proteklih nekoliko mjeseci mi smo čuli najznačajnije ljude Hrvatske vlasti koji tako govore. Prije samo dva dana naš predsjednik vlade, gospodin Andre Prijeković, rekao je u obračanju Saboru kada je podnosio godišnje izvješće vlade jednu rečenicu gdje je rekao da je obitelj zaista temelj Hrvatskog društva i govorio je znači, onda o tim problemima starenje populacije i tako dalje i rekao je znači, prije dva dana da moramo političkim sustavom, odnosno određenim vođenjem politika, stati tim problemima na kraj. Malo prije njega, prošli mjesec, gospodin Zdravko Marić, ministar financija, također je istaknuo na jednoj konferenciji jedne velike medijske kuće o kojoj se raspravljalo u budućnosti Hrvatske da je demografsko pitanje, apsolutno pitanje broj jedan u Hrvatskoj. Pa je spomenjao da porezni sustav ne može taj problem riješiti, ali može dati značajan doprinos je stimulans da se obiteljske politike unaprijede. Mjesec ili dva prije toga kad je nova ministrica za demografiju, mlade obitelji i socijalni razvoj, gospođa Vesna Bedeković stupila na novu dužnost, također je u svom prvom televizijskom nastupu rekla da će demografska revitalizacija biti apsolutno pitanje broj jedan njezinog mandata. Dakle, ja bih rekao da ta svijest postoji u društvu. Sad je vrijeme da s riječi priđemo na dijela to će se već vidjeti, i, ja mislim, u nacrtu budućeg proračuna koji se donosi za uskoro, odnosno trebalo bi se vidjeti, u kojoj mjeri će te riječi, ta svijest o obitelji kao važnoj stanici društva, u kojoj će se mjeri to pretočiti u stvarne politike, u kojoj će ona podupirati obitelji, i moram biti jasan prema vašim gledateljima Dakle, kogod odluči imati veliku obitelj, ne može očekivati da država, da drugi građani financiraju tu obitelj. Niti nije, nije cilj, niti našeg djelovanja. Međutim, država mora biti svjesna važnosti tih obitelji i onda barem olakšati onim obiteljima koje bi htjele imati više djece da ih imaju. Ne da plaću često puta penale, ja ću vam navesti jedan vrlo jednostavan primjer, evo kad sam spominjao automobile. Vi imate situaciju kada kad kupite veći automobil koji je velikoj obitelji na, naslušno potreban da legalno preveze djecu iz mjesta A na mjesto B onda im je taj automobil sam po sebi skuplji, znači platite veću cijenu tog automobila nekom proizvođaču, imam onda još morate platiti skuplje poreze, često puta i neke trošarine jer taj automobil više troši goriva, razumijete, mm -hmm. onda vas dodatno često puta može sustav i penalizirati što imate takav automobil. koji vama nije tu radi vašeg luksuza nego naprosto potrebe. je tako. Mi imamo nasreću neke dobre vijesti baš za Dubrovnik i vjerujemo vrlo konkretne. Tako je. Ja moram evo ekskluzivno vas izvijesti da je jutros održan sastanak na kojem smo bili gospodin Rao Sanchez, znači glavni tajnik Elfaka, bila je gospođa Ivana Marić, vaša Dubrovčanka, koja je jedna od osnivačica udruge, i trenutno savjetnica upravnog odbora udruge obitelji 3+. I moja malenkost, održali smo sastanak sa vodstvom grada Dubrovnika, konkretno s vašim gradonačelnikom gospodinom Matom Frankovićem, sa njegovom zamjenicom gospođom Mijelkom Tepšić i sa gospodinom Dživom Brčićem koji je jedan od pročelnika u gradu Dubrovniku, Dubrovnika, a na temu pristupanja grada Dubrovnika, mreži europskih gradova prijatelja obitelji, oko čega već vodimo jedno vrijeme e, preliminarne razgovore. Danas smo na neki način i službeno započeli taj proces. Naime, grad Dubrovnik je zainteresiran izuzetno da pristupi u tu mrežu tih europskih gradova prijatelja obitelji. E, i da onda konkretnim dodatnim unapređenjem obiteljskih politika pokaže tu reći, ja skrb za obitelji. G, smatramo da grad Dubrovnik već sad ima određene preduvjete, da se, odnosno ispunjava određeni niz preduvjeta da zaista možemo reći da je prijatelj obitelji, znači postoje neke politike koje su izuzetno afirmativne, ali oni će vjerojatno i kroz ovaj, znači naš taj postupak pristupanja unaprijediti neke politike za što postoji dobra volja od koje će imati koristi i sami građani Dubrovnika. Prvenstveno, dakle, govorimo o obiteljima stroje više djece, to je izvrsna vijest, je li tako? Također ćemo kroz to proces tog pristupanja osmisliti i neke pogodnosti za druge tri plus obitelji u Hrvatskoj, koje bi možda mogli doći ovdje kao turisti i tako Aha. dalje, kojima je često puta i najčešće zapravo neizvedivo da obiđu neke turističke atrakcije, jer dok vi kupite sedam ulaznica, onda morate krediti za to. Da su znači, tu postoji, isto znači, tu ćemo napraviti neke iskorake, odnosno grad Dubrovnik, ali s treće strane, onda i s obzirom da pristupa evropskoj mreži, prijatelje velikih obitelji, e, također ćemo pokušati razviti i određene pogodnosti za tri plus obitelji koji će iz Europe doći u Dubrovnik, pa da oni on imao neke dakle, onda pogodnosti. I meni je meni izuzetno drago da je vodstvo grada zaista vrlo pozitivno e, doživljava cijelu tu priču i vidi kao svu priliku da promovira obitelj na jedan poseban način. Može to posebno važno istaknuti s obzirom na okolnost da je upravo vaša surađanka i bivša gradonačelnica, gospođa dubravka Šuvica, e, predloženica i buduća izgledna e, potpredsjednica Europske komisije upravo za područje demokracije i demografije. Tako da evo, to su sve neke okolnosti koje ja bih rekao idu u korist tome da se uopće ta priča o obiteljima dodatno promovira i da se gradi na taj način brendira. Da ne bude poznat samo kao mjesto gdje se snimala poznata popularna serija, ali tako ne tako da. da to bude zbilja grad prijatelj obitelji. Uh, uz Dubrovnik, takav uh, grad prijatelj velikih obitelji bit će još samo Zagreb, barem za sada. Tako za početak će biti samo Zagreb, zato što Elfak ograničava broj tih gradova, gdje zaista već postoje, barem u početnoj fazi, gdje već postoje konkretni pomaci, i konkretne neke e, obiteljske politike. E, tako Onda da, evo, će i drugi gradovi moći kad dođu kad, do te razine. Tako je da, upravo to. Znači, tako da to će služiti kao neki pilot gradovi koji će pokazivati neke dobre prakse, svaki na svoj način. Oni će biti međusobno i povezani. Upravo, recimo, u sudanom sada, itoči mjesec, u Brislu će biti konferen prva konferencija europska gradova velikih obitelji, gdje će već neki gradovi sudjelovati s nekim dijeljenjem svojih praksi i tako dalje, tako da... To su sve, ja bih rekao, dobre stvari. Dobre stvari koje e, su vjetar leđa e, i drugim nekim lokalnim sredinama i općenito nacionalnim vlastima da se ne boje investirati u ljude. Mi kad investiramo u obitelj, posebno u sviše djece, mi investiramo u ljude. Proračuni se troše na razno razne stvari. Ali ipak, e, sve to je je važno, i kultura, i infrastruktura, i ovo, ali svega toga bez ljudi neće biti. Mi možemo razgovarati o koliko ćemo primjerice investirati u kulturu, a ko će svirati u tim orkestrima? Neće svirati nikad roboti, to nas neće zanimati, nećemo više neće slušati takve koncerte. Mi želimo da čovjek svira na tom koncertu. Tako da, evo, upravo u tom kontekstu treba gledati i svako ulaganje u obiteljsku politiku. E, obiteljski život e, i za malu, a još više za veliku obitelj nije baš jeftin i s time nije lagan. E, postoji jedna e, odlična mjera koja je upravo proizašla iz vaše udruge, a to je e, obiteljska kartica. O čemu se radi za one koji ne znaju? Obiteljska kartica zapravo je prvi projekt udruge. Mi smo ga poku počeli na njemu raditi odmah nakon osnutka udruge i već manj, u manje od pola godine od osnutka udruge taj projekt je zaživio obiteljska kartica je zapravo e, nešto što svaki, svaki redovni član udruge dobiva automatizmom kada se učlani u udrugu i uz pomoć obiteljske kartice članovi udruge redovni članovi udruge mogu ostvarivati specifične popuste i pogodnosti kod partnera udruge to su najčešće partnerska poduzeća koje su prisutni bilo na nacionalnoj razini, bilo na lokalnim razinama. E, meni je izuzetno drago da već od samog osnutka tog projekta e, su mnoge hrvatske firme, kompanije, poduzeća, brendovi prepoznali vrijednost tog projekta i uključili se od njega. Ja ću svakim samo nekoliko brendova nacionalno prisutnih i poznatih. A1, Frodo, Peugeot, Citroen, Školska knjiga, Baby Centar, da sad imam... Znači, to su brendovi koji našim građanima nešto znače. Kroata, ima butike u svakom, svako županiji u Hrvatskoj. Oni su svi već rekli, želimo poduprijeti ovaj projekt i želimo dati određeni konkretni popust tim obiteljima. Neće oni nama pokloniti proizvode, ali taj, to je više često puta nekad i simbolički popust, 10, 15, 20%, nebitno. Uh -huh. Ali ipak je neko olakšanje, ipak je na koncu i znak da ta poznata poduzeća podupiru obitelji 3+. Također tu su i lokalna poduzeća, lokalni obrti. Čak iz Dubrovnika imamo nekoliko poduzeća, frizerski salon, kozmetički salon koji su u tom projektu. Koji opet znači onda, ovdje znači dubrovniku pružaju mogućnost za sve članove obitelji 3 da ostvare određene pogodnosti. Pozivam i ovim putem evo, sve vaše gledatelje, poduzetnike, sve oni uh -huh. koji misle da mogu izlobirati kod svog poslodavca da postane partner udruge, da evo, nam se jave na naš našu email adresu, na našim mrežnim stranicama svi su ti podaci dostupni i broj partnera se u biti kontinuirano raste, sad ih je oko 60 u toj mreži, a kroz ovaj projekt koji razvijamo s gradom Dubrovnikom, zapravo će i grad Dubrovnik postati partner udruge, jer će onda u suradnji s udrugom zapravo omogućavati posjet određenim turičkim atrakcijama, najvjerojatnije po nekim povlaštenim pogodnostima, cijenama i tako dalje. Um, I vi ste obiteljski čovjek, kao što smo konstatirali već do sada. Uh, vjerujem da ćete o tome nešto reći i na večerašnjoj uh, tribini. Reći će i neki drugi obiteljski ljudi iz Dubrovnika svoje iskustva. Uh, moramo vas pitati koliko vi imate djece? Imam četvrvo djece, to su sve curice, ali cure tako, tako da živim s pet dama doma da moje <laughs> supruge nadalje. Uh, Izazovno I je jako je zabavno, jako je dinamično. Mi smo na našem letku, evo ako možete možda mm -hmm. uh, vidjeti, napisali znači, da je život u velikoj obitelji uvijek je dinamičan, tam nikad nije dosadno i pretiže to je vedro. Tako. tako, da, naravno da kroz ta obiteljska iskustva svašta čovjek doživi. Nije, nije, to se uvijek idilično. dilično, bude to i teški situacija, a ono čega je definitivno ne u jednoj velikoj obitelji, te dinamike, tog veselja, interakcije, Stalno se nešto događa, nikad nema tišine, ako slučajno se nađe... Nikad nije da, Ako se nađe nekad sam, u situaciji da izbilja sam doma, onda malo čak se neobično osjeća tako nešto, ono nedostaje previše tuši, tišine, tako, tako da evo, to su sve neke e, lijepe stvari, tako da, i, i siguran sam i da vaši gledatelji koji su iskusili život u toj velikoj obitelji, koji su imali više braća i sestara, donosi neke mane u tipu tipa da ne možete svu čokoladu sami pojest, morate podijeliti braćom i sestrama, ali uči vas razvijati određene vještine i dijeljenja, i snalaženja, snalažljivosti, pregovaranja, e, i neredko su upravo evo onda ljudi koji su proizišli iz tih većih obitelji sve se, se pute lakše snađu onda možda u životu. Iako to ne mora uvijek biti tako, ali kažem evo i to je jedna od zanimljivih situacija. Na početku emisije spomenuli ste i predrasude. Prvenstveno zato što nekad su velike obitelji bile nešto normalno, nešto što se podrazumijeva, a danas se više prelaze u tu kategoriju rijetkosti, barem u uh, svijesti ljudi. Jeste li ste i vi susretali uh, s takvim predrasudama? Pa moram priznati da jesam, ali ne, nisam imao osobno neka negativna iskustva. Predrasude u smislu da kad nas ljudi sretnu u gradu, da onda, gospod, to su sve vaša djeca, <laughs> <laughs> tako, tako, čak kad nas si bilo, kad smo samo trojidjelci još imali, već smo tad bili često puta neobični. E, pa onda pitao, šta će vam, zapravo čekajte se to radite, pa imate puno posla samo zbog toga. E, tagad, pa onda ne znam kako, najčešće su pitanja i predrasude oko, oko toga kako je moguće spojiti karijeru, znači profesionalni život s djecom. I meni je drago da će danas biti s nama e, gospođa Vanda Đanić, koja je inače vilo, poznata Dubrovačka violončelistica, ali ima ujedno i pet djece. I bit će gospođa Silvija Sokal-Gojavić, koja je klinički psiholog i majka četvro djece, koja će nam također, kao evo, građanke vašeg grada, reći kak je to moguće biti i poznati glazbenik i priznata liječnica imati veliku obitelj. Tako. Znači to je tekak moguće, ja sam sam radim na fakultetu kao docent, predajem kolegije management, organizacije i organizacijsko ponašanje. Isto sam uspio i doktorirati na vrijeme i sve. Znači nije to problem tako. Samo trebati imati dobru organizaciju, naravno mm -hmm. podršku supruga i, i, i dobro stvari posložiti. Tako da postoje puno primjera u Hrvatskoj, jako puno. Mm -hmm koji nam svjedoče da je tekako moguće imati veliku obitelj i na koncu ostvariti se u nekom svom poslu. Naravno da ja nemam djecu, da bi moje, mogao bi puno više raditi, tako, puno više se još ostvarivati na poslovnom području, ali gdje je ta granica? Do mm -hmm. koje mjere neko mora biti uspješan u nekom svom profesionalnom životu, pa da se bo toga odluči neću imati djecu. Či želimo kroz našu udrugu zapravo promovirati te, ajmo reći, obične ljude koji nisu neke medijske face, o tako. Iako mi je drago kad i naši medijski poznate ličnosti, sportaši i glazbenici se pohvale da čekaju treće, četvrto dijete, to nam je izuzetno drago. Ali obični svakodnevni ljudi također mogu paralelno terati sve te više stvari samo uz dobru organizaciju, svijest o tome, želju, naravno i ljubav prema djeci, tako, prije svega. Što mislite, zašto se dogodio taj pomak da ipak ima i dosta onih koji se svjesno odlučuju uh, na manji broj djece? To je pitanje na koje, nažalost, neću možda jednostavan odgovor. Um, mislim da je nažalost u posljednje vrijeme i na europskoj čak razini se jako puno ističu neki primjeri koji nam govore da ako nemate djece bit će vam puno sve lakše ja ću vam samo kao primjer da prije godinu dvije otprilike pet čelnih ljudi Evropske, u europi općenito znači od predsjednika europske komisije britanske premijerke e, njemačke premijerke talijanskog premijera i franskog predsjednika sad ne gledatelji pogode koje je ti pet ljudi, mm -hmm. njih uvom petor imala je nula djece. Niti jedno dijete. Dakle, to je bila jedna poruka. Radina. Kao što mi pokušavamo kroz naše primjere pokazivati da je moguće i ima djecu i biti obiteljski čovjek, a i ujedno i, ajmo reći, biti ostvareno na nekim drugim poljima, tako je ono bila poruka. I upravo zbog toga mi smo ih htjeli osnovati u udrugu da punimo medijski prostor s ovakvim pričama. I naše televizije, i naše novine, i javne tribine, da na taj način ohrabrujemo ljude Naravno, one koje žele imati djecu. mi kao udruga ne želimo nagovarati da djece, pogotovo više djece, ima netko tko zbog određenih razloga smatra da neće biti dobar roditelj, da neće možda moći pružiti im dovoljno nekih materijalnih resursa da ih podigne ko može, gledajte, imate zanimanja gdje zaista niti nije, možda poželjno da neko ima više djece ako se puno putuje, ima specifični, znači nama nije cilj nikoga nagovara da ima više djece, nego zaista samo ohrabriti, ukuražiti one koje bi htjeli imati više djece, a boje se zbog, nema siguran posao, imam ugovor na, određeno, nemam rješenje o stambeno pitanje, Ma sve se to nekako može riješiti. Samo kažem, često put se ljudi ne odlučuju ima djecu baš zbog tih nekih strahova. I onda ako će vidjeti pozitivne primjere iz svog društva, vlasti da je sve to nekako moguće, vjerujem da će na koncu i oni biti onda sretniji što su donijeti odluku. Ajmo ima djecu, tako. I ajmo s tom djecom uživati i s njima biti zbilja sretni. I shvati taj obiteljski projekt kao najvažniji projekt. Mm -hmm. Mi često puta ono kad imamo razvoj karijere, piš pa razmitramo. Ali razgovaramo o tom razvoju ne, o obitelji kao projektu. Tako, kao, čak i najvažniji projekt. Tako da tu, tu mislim da evo mi možemo i svojim nekim drugim djelatnostima koje kao udruga provodimo, a naši ciljevi nisu samo javno zagovaranje, javnih politika, nego i osnaživanje obitelji i edukacije obitelji po nekim stvarima. Tako da u tom kontekstu prijavljamo neke druge projekte koje su baš u tom smjeru usmjerene. Naravno, sad ćemo vrlo brzo imati neke svoje, ajmo reći kao neku obiteljsku akademiju u kojoj ćemo kroz razno razne video materijale mm -hmm. koje ćemo distribuirati obiteljima preko naših društvenih mreža i drugih kanala doticati određene teme kao što su učinkoviti upravljanje, ne znam, kućnim proračunom, kao što su organizacija obiteljskog vremena. I cijeli niz stvari vještina koje mi u biti niti ne znamo. Jer nas niko tome nije učio. Pogledajte koliko traje naš školski sustav i učimo sve i svašta, tako. A ovo je niko nije učio. Ljudi su zbog toga često puta u strahu. Kako ću ja to sve sad um, organizirati, kako ću se sa svime time uhvatiti u koštac, a zapravo rješenja su često puta vrlo jednostavna. Dakle, sve se može kad se to dovoljno želi, kad se čovjek dobro organizira, a evo sad sve više ima i formalne podrške. Pa ima, evo, drago mi je zbog toga. Drago mi je što, dakle, evo i um, konkretno kad kažemo formalnu podršku, mislimo prvenstveno na institucije, što su predstavnici institucija sve svjesni tog problema. Ja moram priznam da sam do sada zadovoljan tom suradnju, ja ta, o, kažemo, započeli smo razgovore, evo kažem, primila nas je prošetirani ministrica za demografiju, imali smo izuzetno konstruktivan sastanak gdje smo dali cijeli niz nekih prijedloga kako se može poboljšati obiteljska politika, o nekim od tih ideja oni već razmišljaju, e, za, o nekima su bili izuzetno iznenađeni, ali nisu uopće mogli prepostaviti da imamo neke probleme, nisu to tako percipirali, Spomenuo sam, bili smo nedavno prije toga i na sastanku sa, pre, sa, glavnim pročelnikom Porezne uprave. E, ostvarili smo izuzetno dobre kontakte s nekim e, jedinicama lokalne uprave, koje je jako važno, evo danas sa gradom, sa, gradom Dubrovnikom, već prije sa gradom Zagrebom, koji, će, koji, dakle, također će, u koji nas je uključio u izradu strategije svog demografskog razvoja. E, tako da evo, sve u svemu, to ide dobrim smjerom i ono što nam je izuzetno važno da znači, poslodavci, da privatne kompanije, privatnim vlasnicima također jako dobro prihvaćaju e, ove naše inicijative i žele podupriti. Nama je jedna od ciljeva našeg rada jest povećanje svijesti o društvenoj odgovor, odgovornosti poduzetnika za obitelji, odnosno obiteljske ljude. Da ne mora kad neko mora ići, ne znam, cijepi djete ili šta znam, uzeti godišnji omor, da ga neće biti sati po poduzeću. Tako. Znači da se tu ta jedna osjetljivost pokaže i stvarna podrška ne samo deklarativna, nego i ona praktična tim roditeljima koji su se već odvažili podisati više djece. U nadi da će te podrške biti e, sve više, ja vam od srca zahvaljujem što ste dio svog vremena u Dubrovniku e, posvetili evo i našim gledateljima. Želimo vam puno uspjeha u radu i puno veselja e, s vašom velikom obitelj. Zahvaljujem ja vama na pozivu, bilo mi je izuzetno drago gostovati i moj posljednji poziv samo je vašim gledateljima, onima koji imaju troje ili više djeca, e, pa vas pozivam da se učlanite u udrugu i na taj način aktivno podupete ovaj projekt, jer što će nas se više udružiti u ovaj projekt, to ćemo lakše onda ostvarivati sve naše ciljeve. Eto, čuli ste poziv, dragi gledatelji, moj poziv tome će biti još samo da ostanete i dalje uz program Libertas Televizije.